Evo jednog dobrog pitanja, Fiće Srednjaci, pitanje za Tomu, kakav je osjećaj kad pun sjever zapjeva, sad ja moram, kaže, los pogodi melodiju, pa ću ja pravi, i na strani, i kod kuće, Tomo brani, nemoguće. Kakav bi osjećaj? Pa to je definitivno, kad gledamo klubski, najljepša stvar koja mi se ikad dogodila i ovaj, i dan danas kad negdje prođem, neko dijete zapjeva, ovaj, volio bi, kako se zove, da to svaki sportaš doživi, svaki igrač doživi, da mu cijeli stadion pjeva. Meni se to dešavalo često u tom trenutku i ovaj, hvala dečkima koji su to smislili na tekmi u Širokom Brijegu. I, ovaj, to je nešto što me prati cijeli život i, ovaj, i lijepo je da moj sin to danas može čuti tako. Je li to bio plod, ja mislim, ovog odnosa o kojem se bio pričao, gdje ste vi zapravo imali direktan odnos? To je definitivno tako. Mi smo svi imali nekakve pjesmice. Neke su bile lijepe, neke ne tako lijepe, ali ovaj, kažem, taj odnos koji smo mi tada imali s navijačima je, ovaj, je prekrasan. Ja imam hrpetinu slika gdje ono, u Estoniji prije utakmice sa Florom Tallinn, kvalifikacije za Kup UEFA, dečki dolaze s nekakvog trajekta i stanu pred hotel i sad se mi svi slikamo, sjedimo na nekakvom rinzolu, popričaš s dečkima. Mislim da je ta distanca danas ovaj, ne, ta prisnost je nestala, distanca je prevelika. I ovaj, vjerujem da bi se ono, kak se veli, ovaj, to moglo opet ovaj, moglo nekako homogenizirati. Dobra riječ, homogenizirati. Pa, nije loša, da. Da. Kaže Maro, pitanje za goste je sve prisutne. Jesu li vam gostovanja na Poljudu ostala u traumatičnom sjećanju s obzirom da je Dinamo u to vrijeme rijetko napuštao Split s bodovima? Da. I jesu. Nisu traumatizirana, ali je bilo je normalno da nećeš tamo pobijediti. Nisi tamo išao kao što danas Dinamo ide, pa je šok kad Dinamo danas izgubi bod tamo, ne? Mi smo znali izgubiti i 4-1 i jedan put smo izgubili 4-1. To je sam odigrao ono utakmicu. Svaki bod i svaka pobjeda u tom periodu je bilo nešto ono fenomenalno i nešto čeg se sjećaš se svake sekunde te utakmice. Bilo je i onih trenutaka kad nas je Stanko Bubalo, ako se sjetiš, poslao ovaj, mene i Gocu Sedlovskog na tribinu. I, ovaj, i nije loše za odrastanje, jer trebaš imati velikog konkurenta, trebaš se probuditi sa željom da ti njih sad na isti način pobjediš kad oni dođu k tebi ili da im to na sred Poljuda napraviš. Ko smo imali dobrih utakmica, pa smo ih u finalu kupa u prvoj utakmici tamo pobjedili 0-2. I tako dalje, i tako dalje. Ali danas je razlika prevelika i oni ne znaju šta znači trauma nakon 4 komada Poljuda, ne?